Gradonačelniče Bešlić, je li ovo vaš prvi dolazak na Večernjakovu domovnicu 2017. ili ste bili prijašnjih godina? Prvi je dolazak 2017. ali drugi put je na domovnicu. Bio sam prije 5 godina također ovdje u Bad Homburgu i moram priznati da mi je uistinu bilo ugodno i lijepo. Imali ste susrete evo sa brojnim Hrvatima, veliki dio Hrvata u Saveznoj Republici Njemačkoj dolazi podrijeklom iz Bosne i Hercegovine. Što su vam konkretno kazali, odnosno kakva je aktualna situacija, što ste im vi poručili? Pa ja moram sa žaljenjem konstatirati da je sve veći broj Hrvata iz Bosne i Hercegovine u Saveznoj Republici Njemačkoj i mislim da to nije dobro. Bez obzira koliko Hrvati koji dolaze u Saveznoj Republici Njemačkoj iz ekonomskih razloga, mislim da ono što se u posljednje vrijeme događa, da svakako ne doprinosi, rekao bi, opstanku Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer veliki broj mladih obitelji odlazi, cijeli obitelji, i jednostavno promijenila se vremena. Prije su naši ljudi odlazili u Njemačku, ali su obitelji ostajale i vraćali su se, i mislim da sada odgovor na ovo pitanje je vrlo teško danas dati, jer sigurno bez velikog razvoja gospodarstva i bez stvaranja bolje životnih uvjeta u Bosni i Hercegovini teško da ćemo mi ostati onako stabilni kao što smo do sada bili. Što je posljedica po vama odlaska mladih ljudi? Pa sigurno da ekonomski razlozi su danas jedan veliki razlog, međutim nije jedini. Ja bih rekao da i nejednakopravnost i politička ugnjetanost Hrvata u Bosni i Hercegovini isto tako u promišljanjima ljudi donosi nekakvu nesigurnost, a sigurno vi da tražite svoju sigurnost za sebe i za svoju obitelj i za svoju djecu, to je sigurno jedna od najvažnijih stvari. Nadam se da i Republika Hrvatska, koja je u posljednje vrijeme uistinu vrlo jasno iskazala da Hrvati u Bosni i Hercegovini moraju ostati ravnopravni i jednakopravni, ako se to uspije ostvariti, onda će se sigurno jedan značajan dio Hrvata iz Bosne i Hercegovine vratiti u Bosnu i Hercegovini. Državni tajnik gospodin Milas kaže da daje veliku i nesebičnu pomoć sa hrvatskom vladom na čelu sa premijerom Plenkovićem Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Pa gledajte, hrvatska vlada uistinu moramo priznati da daje doprinos. Međutim, ako govorimo o tom doprinosu, onda on ne garantira opstojnost. Spomenut ću prije svega, hrvatska vlada pomaže infrastrukturnom obnavljanju porušenih objekata, nevraćenih ljudi, da ih se vrati. Međutim, kad ti ljudi dođu, onda tek nastupa razočarenje, jer ono što njima treba sigurnost ekonomska, a to je posao. Znači, vi kad se vratite u svoj dom, ako nemate sigurnog zaposlenja, vi ćete teško tu ostati za duže vrijeme i onda ostaju prazni domovi, obnovljeni, tako da neke stvari mislim da treba u pristupu promijeniti. Ja osobno mislim da gospodarstvo treba razvijati danas mnogo više nego obnavljati domove, jer ako imate siguran posao, onda ćete sigurno tu ostati. Evo vidite, danas ljudi iz Bosne i Hercegovine dolaze u Njemačku, nemaju doma ovdje, nemaju nikakvu imovinu, međutim imaju siguran posao. Ako imate siguran posao, onda ćete vi sebi osigurati uvjete za življenje. I to je vrlo važna stvar. Gospodine Bešiću, vi ste gradonačelnik stožernog grada Hrvata, možemo reći u Bosni i Hercegovini, svakako Mostara. Kakva je politička situacija? Da li je to rješeno? Pa politička situacija kada je u pitanju grad Mostar, izborni zakon za grad Mostar, nije dobra. Imamo presudu Ustavnog suda gdje smo dobili da svačiji glas mora vrijediti jednako. Nažalost, to u Mostaru nije slučaj i ne želi se ta presuda implementirati od brojnijeg naroda. A ona je vrlo jednostavna za implementirati, mi zato nismo imali izbore. Nadam se da u ovoj godini da ćemo doći do željenog cilja, da će se implementirati izborni zakon sukladno presudi Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, da će se izbori držati i da će grad Mostar sa vijećem stabilno funkcionirati u buduće. Moram priznati isto tako da grad Mostar sada vrlo stabilno funkcionira i kad je ekonomski u pitanju, i da sve svoje servisne obaveze izvršavamo na vrijeme, ali to nije dovoljno, jer kažem vam, novi ambijent, novo zaposlenje za mlade ljude, to je prioritet svih prioriteta. Predsjednik ste i županijskog HDZ-a, koliko mi se čini. Točno. Da li vas mogu pitati malo šire, što je bilo sa Stocem konkretno? Evo, vidjeli ste da prije svega politika koja se htjela voditi u Bosni i Hercegovini od strane bošnjačkog naroda, da su postavili dva strategijska cilja, to je bila Srebrenica i Stolac. Ja uopće ne mogu da razumijem
tamo gdje niste većina, da želite ostvariti izbornu pobjedu na svaki mogući način i desilo se prilikom izbora da neke neželjene scene koje se apsolutno ne bi smjelo događati nigdje, bez obzira na rezultat, bez obzira na sve, jer to, rekao bi, nije praznik onda demokracije, to je praznik sile, jel? A to nikako ne smije da bude. Mislim da izbori su održani vrlo regularno, najregularniji izbori što su održani u Bosni i Hercegovini u Stolcu i HDZ je, rekao bi, premoćno pobjedio. HDZ ima većinu i vijeću, ima načelnika općine, tako da mi smo ostvarili svoj politički cilj kad su ti izbori u pitanju. Međutim, mi sigurno da u našoj županiji uvažavamo i druge narode i pokušavamo naći jednu stabilnost, jer sigurno da nam stabilnost ima potrebna. Ako imate nestabilnost, onda imate isto tako velika razmišljanja svih naroda da odlaze sa tih prostora. A šta će nam zemlja ako je prazna, ako nema ljudi, ako nema života? Tako da sa svoje strane želim sve učiniti da život u Hercegovini se održi u najboljem mogućem redu i da je za sve narode prosperitetan. Gospodine Bešliću, imate nekoliko gradova diljem Europe partnera, partnerskih gradova. Da li ima stranih ulaganja u Mostar? Pa gledajte, grad Mostar ima, on je planetarno, rekao bi, poznat. Mi imamo po cijelom svijetu gradova prijatelja, imamo u Europi jako važnih gradova, međutim, zbog te političke nestabilnosti u Bosni i Hercegovini strana ulaganja su sve manja i manja. I kad vidite cijelu tu sliku, na ovako političko stanje, ko prati pozorno stanje u Bosni i Hercegovini, teško je očekivati da će doći neke investicije i mislim da i one koje su došle, one su bile pozitivne, ali sada u mnogim mojim razgovorima čak nemamo upita za ulaganje, što znači da je došlo neko novo vrijeme, da trebamo shvatiti da je politička stabilnost u Bosni i Hercegovini jedna od najvažnijih stvari kako bi strani investitori dolazili i ulagali svoja sredstva i u Mostaru i u cijeloj Hercegovini ima mnogo mogućnosti za ulaganje i sigurno da zainteresiranih ima, ali kada donosite odluku o svom kapitalu, sigurno da nećete donijeti odluku tamo gdje je nešto nestabilno i nesigurno, da svoj novac ostavite, pa možda, ne daj Bože, da ostanete bez njega. To niko nije spreman. Znači, svak želi profit, svak želi ulagati, želi raditi, razvijati i mislim da mi moramo napraviti takav ambijent. Imate li strategiju, može li se hrvatska dijaspora, Hrvati s porijeklom iz Bosne i Hercegovine uključiti u ta ulaganja? Pa ja bih iskoristio ovu prigodu i da pozovem sve naše ljude da dođu razgovarati kad dođu na godišnji odmor i posjet svoju rodbinu, da bi bilo lijepo i da navrate i do gradske uprave ili do vlade županijske, do premijera, kako bi obavili određene razgovore i dogovorili se oko nekih stvari, jer mi ne možemo znati što neko želi ulagati. Mi smo u tamo ambijentu u kojem jesmo, ali ljudi koji dolaze sa zapada iz razvijenih zemalja sigurno da imaju različite ideje o kojima treba porazgovarati. Tako da stoji moj poziv, bila bi iskrena želja da se odazovu na moj poziv, da dođu, da razgovaramo i da zajednički pravimo bolju budućnost. Hvala vam lijepo, gradonačelniče. Hvala i vama i lijep pozdrav svim gledateljima.